Gradski odbor Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj iz Doboja pristupio je socijalističkoj partiji, rekao je predsjednik dobojskih socijalista i nosilac liste SPA za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske iz izborne jedinice 5 Srđan Todorović na konferenciji za novinare. Ovi ljudi koji su djelovali u okviru Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj i mi koji djelujemo u okviru socijalističke partije, kad je u pitanju Doboja, imamo potpuno jasne i praktično iste političke ciljeve. Oko toga smo se danas okupili i dogovorili da to političko djelovanje u Doboju nastavimo zajedno, jer smo ubijeđeni da ćemo zajedno u okviru iste političke snage biti u prilici da napravimo značajnije i brže promjene u Doboju. Bivši predsjednik Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj u Doboju Mario Malinović rekao je da se dobojski SP ukazao kao prirodno buduće mjesto okupljanja s obzirom na nepotkupljivost i dugoročnu principijelnost. Godinu dana već kako smo izašli iz Srpske radikalne stranke imali smo razne razgovore sa mnogim političkim subjektima s kim da nastavimo dalje saradnju. Praktično posle cijepanja izlaska više od 6-7 odbora iz Republike Srpske i stranke, počelo je od Srpskog Sarajeva, gore gdje je Dejan Šantić praktično prije nekih 15 dana također pristupio Socijalističkoj partiji Republike Srpske. Mi smo samo nastavili taj niz, a u Doboju Socijalistička partija, kad gledamo i lokalno, prirodno je se namjestila kao naš budući tabor za djelovanje. Posebno u Doboju, ali i na širem planu, zato što su najozbiljnija stranka, zato što smo mi to procijenili godinama, nije to ovaj slučaj. A ovaj čovjek koji je na čelu liste i na čelu gradskog odbora je ozbiljan, perspektivan. Todorović je izjavio na konferenciji za novinare da ga raduje činjenica da je Socijalistička partija u proteklim godinama izgradila takav nivo povjerenja. U budućnosti ćemo zajedno da se borimo za iste političke ciljeve koje smo dijelili i u prethodnom periodu, iako smo djelovali odvojeno, poručio je Todorović.